Dakle, suspenzija Schengena koja se pravda sigurnosnim razlozima, potaknuti naravno novim sukobom na Bliskom istoku, po nama je u ovom trenutku za sada zaista pretjerana, jer je to mjera koja kada se uvodi, zaista smatram da treba biti dogovorena i na razini čitave Europske unije i da moraju postojati razlozi koji su dovoljno u tom trenutku ozbiljni da ne postoji baš niti jedna blaža mjera kojom se sigurnost granica može osigurati. To je prvo. Drugo, dakle, suspenzija Schengena na ovaj način spram Republike Hrvatske, ali moguće i drugih zemalja koje imaju vanjsku granicu, pokazuje i još je jedan dokaz o nepravdi sustava migracija na razini Europske unije, gdje se teret migracija i nošenja sa migracijama, pa i sigurnosnih rizika, prenosi isključivo na zemlje periferije. Ja? Jer kada se suspendira Schengen, ako on ima efekt samo na zemlje koje imaju vanjsku granicu ili zemlje koje su uz vanjsku granicu, tada to ima ozbiljan, neravnomjerni i ekonomski i svaki drugi efekt. Gdje su zemlje koje imaju vanjsku granicu već u lošem položaju kao zemlje periferije Europske unije. I onda ih se još dodatno takvim jednostranim potezima stavlja u još goru ekonomsku situaciju. Ja smatram da je to tema koju je odavno trebalo dići na Europskom vijeću. Evo, naš premijer se hvali kako je dobar sa svim čelnicima, sa svim ključnim osobama na razini i Europskog vijeća i Europske komisije, pa šta nije digao tu temu? Šta ne diže tu temu? Kako ćemo zajednički snositi teret sigurnosnih i ostalih kriza na način koji neće nas zemlje periferije stavljati u nepovoljni položaj. A? O tome je bilo puno i riječi u sklopu restrukturiranja zapravo Dublina 3, dakle uopće načina na koji se nosimo sa migracijama unutar Europske unije, kako se pravednije raspodjeljuje teret zapravo migracija unutar EU-a. Dakle, evo, ja bi pozvala na to i ja bi očekivala od premijera da sada to digne kao pitanje i na Europskom vijeću i da se jednostrane suspenzije Schengena na svaki sigurnosni rizik koji se događa u svijetu, ono da postanu neprihvatljiva praksa i da je to nešto što se mora dogovarati na razini vijeća, a ne jednostrano. Već od prije suspenzije Schengena postoji nekoliko inicijativa desnih stranaka da se sad vojska na granici, da se diže ograda, ovo mi samo dala zapravo vjetar vojska. Ma dobro, to su, mislim, kak da kažem, ja zbilja smatram da politike straha, i radikalizacije mjera su politike koje će kad tad, dakle one mogu imati popularnost mjesec, dva, ali kad ta će doživjeti propast. Na strahu se ne da ni upravljati, na strahu se ne da graditi društvo. To nisu dobre politike. Desnica kontinuirano stvara tu atmosferu straha i predlaže najradikalnije moguće mjere, tipa vojsku na granici. Protiv koga? Ajmo sad vidjeti ko je taj s te druge strane granice. Protiv koga? Protiv ljudi koji zbog siromaštva, neimaštine i najčešće rata i ratnih sukoba idu u Europu u potrazi za boljim životom. To desnica predlaže. Da na te ljude dignemo vojsku. Naravno, to vama je jasno da je nama kao klubu to apsolutno neprihvatljivo. To ne znači, to naravno ne znači da se ne treba baviti tim pitanjem migracija i ilegalnih migracija, odnosno prelazaka granice bez adekvatnih procedura. Treba. Ali ljudi, moramo biti svjesni, dakle, da krize s kojima ćemo se suočavati nisu prolaznog karaktera, bit će kontinuirane. Sada nas možda potencijalno očekuje velika migratorna kriza zbog širenja sukoba između Izraela i Palestine. Ok, znamo da se to može dogoditi. Koja je poruka Europske unije Izraelu? Koja je poruka? Jel poruka zaustavite, deeskalirajte sukob?
Je li poruka, ne može kopnena invazija? Ne može humanitarna katastrofa koja će 2 milijuna civila ili staviti u položaj da će umrijeti, bilo od bombardiranja, bilo gladi, bilo u položaju da moraju pobjeći kako god znaju imaju, a zapravo i ne mogu. Oni čak ne mogu niti nigdje pobjeći. A opet, ako se osigura prihvat izbjeglica, što smo svi dužni po međunarodnim konvencijama, ko će opet primiti? Evropska unija. Pa je li onda Evropskoj uniji u cilju da se svaki takav sukob prevenira koliko je maksimalno moguće? Ne samo zbog ljudskih žrtava, to je u prvom redu. Ali u drugom redu i zbog sigurnosti Evropske unije. I onda ja ne razumijem. Ne razumijem neke poruke koje su išle od Ursule von der Leyen. Ali razumijem recimo Borelove poruke. Njegove razumijem jer razumijem šta govori. A? Jer cijelo vrijeme poziva na deeskalaciju sukoba. Cijelo vrijeme poziva na međunarodno pravo. E, i gdje je u svemu tome Andrej Plenković? Koji je njegov stav oko toga? A? Koji je njegov stav oko toga kako se Hrvatska postavlja unutar Europske unije oko ovog sukoba i šta će biti naši ciljevi oko toga. Ja to nisam čula, ne znam da ste vi čuli. Ja nisam čula šta je konkretno naša politika sad. A znači centrat kad će biti pitanje ono migracijske krize i prihvata izbjeglica. Onda će šta, podržavat će desnicu i njihove sumanute ideje da se stavi vojska na granicu. Dakle, stvari su kompleksne. Ovo nije jedina kriza. Mi ćemo za nekoliko godina imati klimatske izbjeglice diljem svijeta. Znači, stvari su kompleksne i ne može se na njih isključivo silom i prijetnjom reagirati, jer ćemo se onda svi raspasti. Nego trebamo djelovati na uzroke. Na uzroke. Migracije maksimalno koliko možemo. U jednom dijelu ne možemo. Naravno da će ljudi uvijek migrirati i to je prirodno i normalno. I moramo stvarati sigurne prolaze, pute sigurnih prolaza. Mediteran ne može biti groblje za ljude koji bježe od siromaštva. Balkanska ruta ne može biti njihovo groblje. Dakle, moramo imati određene sigurne puteve i mogućnost reguliranja statusa na samoj granici. Na samoj granici. Da se ne mora ilegalno prelaziti. Evo, to su neki naši osnovni stavovi oko toga. Izvolite. Prisilnih migracija. Znači, govorimo o otklanjanju uzroka. Dobrovoljnih migracija će uvijek biti, ne treba tu ne treba otklanjati uzrok. Ali oni koji su prisilne, rat, nasilje, siromaštvo. Činjenica je, ako slovenski ministar kaže da je više od 40.000 prešlo ili na hrvatsku granicu, da ih je sigurno i 2 puta više. No recimo, da se dogodi sastanak Europskog vijeća i da ste vi recimo premijerka, što biste vi konkretno tražili i čime biste uvjetovali ispunjenje svojih zahtjeva? Dakle, ovako, prvo, koliko je meni poznato, Plenković je dobio ponudu da Frontex pomogne u zapravo sigurnosti na granici, očuvanju sigurnosti na granici. Koliko mi je poznato, on je to odbio. Meni se čini da bi uvijek pozicija trebala biti pozicija suradnje, dakle suradljiv si, s jedne strane jesi i prihvaćaš pomoć europskih institucija, ali s druge strane imaš i svoje jasne zahtjeve. A jasan zahtjev mora biti da se ne može na svaku pojedinačnu situaciju ekscesa koji se dogodi u mjesec dana, u 2 mjeseca i tako dalje, znači nije neka kontinuirana praksa koja ide godinama, da se ne može reagirati suspenzijom jednog od temeljnih mehanizama zajedničkog tržišta i zajedničkog prostora i ekonomskog i društvenog Europske unije. Ne može. A? Jer onda zapravo to nemamo. Ako svako može suspendirati kad hoće i kad se osjeti malo ugroženim, onda to može i koristiti za različite druge oblike političkih pritisaka. Bilateralnih. Bilateralnih. I to ne smijemo dozvoliti. Nego trebamo tražiti da, kada se radi o suspenziji Schengena, da ne može biti jednostrana. Dakle, ne može jedna država drugoj suspendirati Schengen, da to mora biti tema oko koje se vijeće usuglašava. I da ne može biti nikada situacija da suspenzije Schengena imaju neravnomjerni efekt na zemlje koje imaju vanjsku granicu. To, mislim, razumijete, jer ćemo kontinuirano biti u položaju, mi, Grčka, Italija, Španjolska, u položaju u kojem govorimo da jesmo.
I jesmo, i Italija u tom položaju već dugo, Španjolska već dugo, Grčka puca, po šavovima. Upravo zbog takve politike neravnomjernog tereta.